Zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ljubavna priča poznatog glumca Halila Ibrahima i uspješne glumice Sile. Jednog od omiljenih parova u svijetu medija često se pojavljuju na dnevnom redu časopisa. Konačno optužbe da je Halila zatvorio oči na održavanje vezi sa Silom izazvale su veliku znatiželju među njenim obožavateljima i pratiocima. I Sile i Halila. Duboka ljubav i odanost koju ovaj par ispovijeda jedno prema drugom, jedna je od tema o kojima se najviše govori u svijetu medija. Tvrdi se da se Halil Ibrahim posebno potrudio u vezi sa Silom i zažmirio na mnoge stvari. Ove optužbe izazivaju znatiželju o snazi vezi para i o tome kako oni prevazilaze ljubav jedno prema drugom, uprkos poteškoćama. Žrtvovanje i odlučnost Halila Ibrahima u njegovoj vezi sa Silom otkrivaju kako je par ostavio trag u svijetu medija. Ljubav para jedno prema drugom, njihovi posebni trenuci i njihova odlučnost da zajedno prevaziđu poteškoće postaju istaknuta priča u svijetu medija. Halilova tolerancija i razumijevanje u njegovom odnosu sa Silom pokazuju napor koji je par uložio da osjeća međusobno povjerenje. Uprkos poteškoćama sa kojima se sa vremena na vrijeme susreću, Halilova posvećenost ovoj vezi je cijenjena u svijetu časopisa i medija. Ljubavna priča ovoga para nastavlja da impresionira novinare časopisa i obožavatelje. Odanost Halila Ibrahima u njegovoj vezi sa Silom pokazuje kako je par zauzeo nišu za sebe u svijetu medija. Činjenica da veza Halila i Sili privlači toliku pažnju u svijetu medija važna je za demonstriranje iskrenosti i dubokih osjećaja para. Halilova odlučnost da nastavi svoju ljubav sa Silom čini zajedničko vrijeme para još vrijednijim. Halilova nesebičnost u vezi sa Silom dodatno jača poštovanje i ljubav para. Činjenica da ovaj par mnogi ljudi u svijetu medija navodi kao primjer pokazuje snagu odnosa para zasnovanog na čvrstim osnovama. Ljubavna priča Halila i Sile čini ih parom o kojem se često priča i prati u svijetu medija. Halilo poseban trud u njegovoj vezi sa Silom povećava popularnost para u svijetu medija. Dragi prijatelji, koji svoju ljubav iskazujete Halilu Ibrahimu i Sili, kako? Budu stizale vijesti o našim glumcima, ja ću to vrlo rado prenijeti sa vama, mojim cijenjenim pratiocima. Veliki pozdrav!